Oni su abeceda, oni su temelj, ljudska prava, pravna država, tržište, sloboda medija, svatko to zna. Svi oni koji to poštuju su nama dobrodošli. Nikoga nećemo odbacivati, a kamoli sankcionirati zbog mišljenja. Delikt mišljenja u ovoj stranci neće postojati. Bazične odluke će uvijek biti provjeravane u tijelima. Naravno da hijerarhija svagdje mora postojati, bez toga nema sustava. Nijedan sustav ne postoji bez jasne linije odlučivanja, ali izbor tih koji odlučuju će biti baziran isključivo na njihovim rezultatima i vršit će se po modelu jedan član, jedan glas. Samo da znate osnovne principe.